Ja bih iskoristio priliku i još jednom zahvalio svima koji su na bilo koji način izravno i neizravno doprinijeli ovom procesu. Procesu koji nije bilo nimalo lak, ni jednostavan, ni kratkotrajan, dakle dugo se na tome radilo i niz ljudi je doista uložio značajne napore i ja im ovom prigodom, evo svima, još jednom zahvaljujem. Jutro prvog prvoga, svima htio prvo poželjeti sretnu novu godinu i reći kako sam izuzetno sretan ove godine, jer smo završili projekt koji smo počeli pred 5 godina, 2017. godine, ulaska u eurozonu. Počeli smo ga sa izradom eurostrategije tada i moram reći da nije uvijek izgledalo da ćemo već 1.1.2023. biti u eurozoni, ali stvarno smo uspjeli to napraviti u rekordnom roku, brže stvarno nije moglo nego što smo to napravili i time se sada Hrvatska pridružuje 19 drugih zemalja, znači ulazi u porodicu od 20 zemalja koje se koriste sa drugom najvažnijom valutom na svijetu, euro. To za Hrvatsku znači puno, to znači da ćemo postati otporni prema krizama, da ćemo postati poželjnija investicijska destinacija, da će poslovanje biti lakše u Hrvatskoj, da će troškovi biti manje u Hrvatskoj. To naravno nije čarobni štapić koji će riješiti naše mnoge probleme, ali je to nešto što će nam sasvim sigurno pomoći u budućnosti da budemo bogatija država, da imamo viši rast i viši standard života građana. Ja bih početi raditi, tako da možete s mirom isto tako nastaviti slaviti u ovoj noći, a sve vas tehnički čeka nešto već sada, a nešto od 2.1. da počnemo živjeti sa euro. Hvala vam lijepo i još jedan puta sve najbolje u 2023. Sa denominacijama od 10 i 20 eura, zato su to bili i do sada najčešće korištene denominacije. Znamo da se najviše stotica i dvjestotica koristilo u bankomatima, tako da je to na neki način zamjena. Kasnije će biti uvedeno i 50 i 100 eura, ali bit će puno manje tih denominacija. Ovo su najčešće korištene.